Predsjednik Gradskog odbora Demokratskog narodnog saveza Trebinje Petar Ivanković tvrdi da Jovica Vlatković nije prijedlog tog i regionalnog odbora DNS-a, te da je on iz stranke isključen prije 2,5 godine jer je za vrijeme opštih izbora umjesto za DNS lobirao za Luku Petrovića i listu SNSD-a. Ivanković kaže i da SNSD u Trebinju već duže vremena radi na slabljenju DNS-a. On je izabran na ovu funkciju, a vi to dobro znate. U stvari ja imam informacije isključivo na prijedlog gospodina Luke Petrovića. Kako bi mu se odlužio za lojalnost koju je radio za njega i za rušenje, ja sam tako shvatio, Demokratskog narodnog saveza u Trebinju. Ovo nije prvi put da gospodin Luka Petrović unosi nemir u Demokratski narodni savez u Trebinju, kako bi oslabio Demokratski narodni savez, jer mu očito ne odgovara jačanje Demokratskog narodnog saveza u ovom gradu. Na drugoj strani Jovica Vlatković tvrdi da je on imenovan na mjesto izvršnog direktora za investicije na prijedlog vrha stranke i predsjednika Nenada Nešića, a da je na isti način tu funkciju obavljao i Petar Ivanković, koji je prije 2 godine smijenjen i od tada je to mjesto upražnjeno. Vlatković ističe i da je član DNS-a, te da nije tačno da je lobirao protiv te stranke. Ja sam član i regionalnog i glavnog odbora DNS-a. I na osnovu prijedloga svih odbora iz podršku predsjednika DNS-a i predsjedništva ja sam nominovan i izabran na funkciju koju u ovom momentu danas obavljam. Kada je gospodin Peko Ivanković izabran na ovu funkciju, na isti način izabran. Nije mi jasno što tad nije nazvao konferenciju za novinare pa rekao da to nije ispravno. Ivanković je naveo da ne želi govoriti o biografiji novog izvršnog direktora za investicije, dodavši da Petroviću očigledno odgovara đak iz Beča. Nisam ja imao u vidu, niti sam provjeravao, ali je usavršen u Beču. I vjerovatno je kapacitet da to može obavljati. A kad i kako, to mene ne interesuje. Ne radi se o bečkoj diplomi. Gospodin Ivanković da je htio, mogao je da je... Znači, to je samo bukvalno 5 sekundi čitanja, gdje fino piše da je osnivač mog fakulteta koji je akreditovan, koji je izuzetno priznat i uspješan, čak njegove diplome se ne radi ni nostifikacija, osnivač ASB Akademija iz Beča, odjeljenje Beograd. Predsjedništvo stranke DNS zakazano je za četvrtak i očigledno da će nakon tog sastanka biti jasnija situacija unutar Trebinskog gradskog odbora.